36-godišnji Edin Begzić predao se policiji nakon višesatnih pregovora. To je epilog drame koja je počela jutros oko 8 sati, kada je ispred NLB banke saopštio da kod sebe ima eksplozivnu napravu. Nedugo zatim, na njegovom YouTube kanalu objavljen je video u kojem je između ostalog poručio da će banku držati pod kontrolom, dok se bivšim radnicima Primorke ne isplate dugovanje. Sa sobom ću imati, prije svega da zaštitim sebe, full face masku za suzavac i dim, pancir, pištolj s metkovima, molotovljevi koktele i dvije improvizovane eksplozivne naprave na daljinski okidač. Na teren su izašle ekipe policije, vatrogasne i službe hitne pomoći. Više od 7 sati trajala je blokada dijela grada gdje se nalazi banka. Zbog svega toga, stanari nisu mogli da napuste svoje domove. Vidite i sami kakva je situacija, vrlo je napeto, ne možemo da završimo neke dnevne obaveze. Dok su stanari bili u blokadi u banci, nije bilo ni zaposlenih ni klijenata. Sve to vrijeme, policija je pregovarala s Begzićem, kojeg su oko 14 sati i 50 minuta ubijedili da se preda. Od početka je bio uključen pregovarački tim uprave policije i na svu sreću ova situacija je uspješnim pregovaranjem rješena danas oko 14 časova i 50 minuta. Lice nije prijetilo da će nanijeti štetu, odnosno da će prema drugim licima, već da će aktivirati eksplozivnu napravu i da ima daljinski upravljač, odnosno prijetilo je da će samo sebi nanijeti određene povrede. Prvi rezultati istrage govore da 36-godišnji mladić nije kod sebe imao oružje. Ispred njega su bila dva kanistera, mi utvrđujemo da li su unutra bila prava eksplozivna naprava ili lažno. Za sad preliminari podaci ukazuju da nije bilo prava odnosno eksplozivna naprava. Imao je prsluk i u njemu je najvratnije bio pištolj koji je također bio lažni. Osim sa policijom, Begzić je komunicirao sa potpredsjednikom vlade Dritanom Abazovićem. Nakon razgovora je dogovoreno, kako saznajemo, da se u petak održi sastanak predstavnika vlasti i bivših radnika Primorke.